Po riječima direktora osnovne škole Branko Ćopić u Prijedoru, 100 dana boravka đaka u školi je idealna prilika da se priredbom pred roditeljima i učiteljima predstavi dosadašnji rad sa prvačićima. Pa ovo je druga godina za redom da obilježavamo 100 đaka prvaka. Cilj nam je večeras da prikažemo i pokažemo roditeljima koliki je napredak učenika za 100 dana boravka u školi. Zato se i manifestacija sama zove 100 đaka prvaka. Imaćete priliku večeras da vidite i ritmiku, i dramsku sekciju, i recitaciju, i pjesmu, i sve ono što djeca radi u školi. U ovoj generaciji upisali smo 111 prvačića, 4 odjeljenja u centralnoj školi i 1 odjeljenje u podružnom odjeljenju Gomljenica. Pa na prethodnu godinu manje je za 10 učenika, ali isti je broj odjeljenja. Prvačići su sretni jer su kroz igru i pjevanje, a naravno i učenje, u školi upoznali nove drugare. Ja sam prvak. Idem u školu, imam dosta drugara. U školi najviše volim da kad crtamo, kad plešemo i kad pjevamo. Perem ruke, brašno sijem, kapica na glavi, mijesim tijesto tako vješto kao pekar pravi. Pec se žari, u nju stavlja hlebčiće po redu, kora glatka, bit će slatka kad je djeca jedu. Osnovna škola Branko Ćopić je zadovoljna radom prvačića, ali i nastavnog osoblja koji ulaže maksimalan trud da djeci prenesu prva znanja.